Gates of Olympus je jedna od najpopularnijih slot igara koje je kreirao Pragmatic Play, a ako je zaigrate, vrlo brzo će vam biti jasno i zašto. U ovoj inovativnoj igri, koja se igra na ukupno 30 polja, igrač mora otvoriti barem 8 istih simbola na bilo kojim pozicijama kako bi ostvario neki dobitak. Neki simboli vrijede više, a neki manje, ali jedan simbol se posebno ističe. To je simbol Zeusa koji služi kao sketer i otvaranjem 4 takva simbola u jednoj vrtnji igrač će ostvariti pravo na 15 bonus vrtnji. Vrijedi istaknuti kako igra ima značajku u kojoj igrač može uložiti 25% veći ulog, ali si tako povećati šanse da će doći do 4 sketera i bonusa. Također, ako vam je teško čekati da se otvore 4 sketera, besplatne vrtnje mogu se i kupiti za iznos koji je 100 puta veći od uloga. U tim besplatnim vrtnjama nasumično se dodjeljuju množitelji. Ako igrač u istoj vrtnji otvori minimalno 8 istih simbola i u njoj se dodijeli množitelj, dobitak će biti pomnožen s njegovim iznosom. Također, množitelj s kojim je ostvaren dobitak dodat će se ovaj ukupni množitelj. Svaki idući dobitak ostvaren uz taj simbol množitelja bit će uvećan za taj ukupni množitelj, što znači da se prilikom besplatnih vrtnji može doći do zaista velikih dobitaka. Ono što ovu igru čini sjajnom je potencijal da se maksimalni dobitak u njoj osvoji i prilikom običnih vrtnji jer igra koristi značajku Tumble. Tumble znači da na mjesta na kojima su se nalazili simboli koji su donijeli dobitak padaju drugi simboli, pa tako vrtnja u teoriji može trajati beskonačno dugo. Ako želite znati više detalja o ovoj igri, posjetite i link koji se nalazi u opisu videa, a za sad bi to bilo to. Vidimo se u idućem videu.